dobrodošli u još jednu neispričanu priču. U današnjoj emisiji ispričat ćemo vam samo djelić priče o Braču. Posjetili smo Milu. Zašto doći u Milu? Saznite tijekom emisije. Izgrađena u Bračkom kamenu, okrenuta suncu i njegovom zalazu, zaštićena od pogubnih vjetrova i osvježavana ljetnim popodnevnim majstralom. Kako je biti ribar na Braču, reći će nam starac i more. Pa kako je biti ribar? Polaca je najlepiji dan.